To those affected in your families, I'm deeply sorry. Ovako izgleda isprika šefa naftne kompanije, koja je ispred sigurnosti i ekologije stavila profit i tako izazvala jednu od najvećih ekoloških katastrofa u povijesti. U 55 sekundnoj reklami emitiranoj na američkim televizijama, šef BP-a rekao je i da porezni obveznici neće snositi troškove čišćenja nafte. Tvrtka British Petroleum uspjela je u petak, 45 dana nakon havarije, postaviti čep na naftnu bušotinu u Meksičkom zaljevu. Robotiziranim podmornicama presjekli su cjevovod i kupolastim čepom prekrili 90% rupe. Cijev su crijevom spojili na tanker koji će skupljati naftu. Nadaju se kako će zaustaviti istjecanje, a za dva dana trebali bi se vidjeti i prvi rezultati. Do sada je iscurilo oko 80 milijuna litara nafte, a katastrofu su pokušali zaustaviti i ubrizgavanjem cementa u bušotinu. No nafta se nezaustavljivo širila, stigla je i do bijelih pješčanih plaža na Floridi. Florida, koja od turizma godišnje zaradi 60 milijardi dolara, cijeli se tjedan pripremala za dolazak naftne mrlje, koja je već stigla do obala Luizijane, Mississippija i Alabame. Ekipama za čišćenje nakon nekoliko dana pauze zbog lošeg vremena nasmijehnula se sreća. Nastavili su čišćenje obale Luizijane. Today looks like a good day, the weather looks a little bit better. Hopefully we can have more time out in the field to do some more protective booming and recovery efforts. Pa posla ima mnogo, a nafta istječe još od 20. travnja, kada je BP-eva bušotina Deepwater Horizon potonula nakon eksplozije, pri čemu je poginulo 11 radnika. Od tada je, procjenjuju stručnjaci, na dan istjecalo između 12 i 19 tisuća barela nafte, što je prouzročilo katastrofu čak dvostruko veću od one iz 1989. kada se na Aljasci nasukao tanker Exxon Valdez. Katastrofu doživljava i BP. Tržišna vrijednost tvrtke pala je za trećinu, odnosno za gotovo 70 milijardi dolara.